Dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Svjetlo dobra. S vama je Marija Garić. Hvaljen Isus i Marija. Na Cvjetnu nedjelju 2. travnja 2023. u Župnoj crkvi Svetog Juraja Mučenika u Vitezu održan je korizmeno-meditativni koncept vokalnog sastava Viteški akordi, poznatog po svojim akapela izvedbama. Vokalni sastav Viteški akordi kao izvođač duhovne glazbe djeluje već više od 25 godina. Krajem studenog prošle godine proslavili su svoj jubilej, a svojim vjernim slušateljima darovali su koncert u franšiznom centru u Vitezu. Profesorica Olga Krezić, voditeljica ovog vokalnog sastava, jednog od najpoznatijih u središnjoj Bosni. Svoju ljubav prema glazbi i lijepoj pjesmi neprestano su dijelili doprinoseći slavlju i obilježavanju brojnih svečanosti. U Župnoj crkvi u Vitezu postala je tradicija da Viteški akordi puku daruju svoj koncert u adventsko i korizmeno vrijeme. Cvjetnica je u Viteškoj crkvi u skladu s liturgijskom odredbom prije glavne mise spomen gospodnjeg ulaza u Jeruzalem proslavila ophodnju oko crkve i svečanim ulazom u crvenom misnom ruhu. Bilo je to prije misnog slavlja u 11 sati. Svečano je bilo i pod večernjom svetom misom koju su svojim izvedbama, pjesmama uzveličali članovi Frame Vitez, ali i nakon ove mise kada je održan koncert Viteških akorda. Na početku se prisutne na ovom koncertu pozdravio je viteški župnik fra Velimir Bavrka. Evo se vas odaljujemo srca našem korizmenom meditativnom koncertu. Cvjetnica je naše podneblje, rekao bih, ljubi cvjetnicu. I cvjetnica je, evo, spontani osjećaj vjernika koji su osjetili danas da treba doći gospodinu i kao narod židovski spani grančicama izaći i reći Hosana sinu Davidovu, ti si naš kralj. Evo, ovaj koncert je tako zamišljen kao ulazak Isusa Krista u nas. Jer Isus može pored nas proći, to postoji opasnost. Ako pustimo unutra, onda je to cvjetnica. Zato srca zahvaljujem našim akordima koji će večeras pokušati nas, evo, spustiti upravo tu, da dotaknemo Isusa živom vjerom kroz meditacije i kroz korizmene pjesme koje su tako dirljive i da budemo doista slušali evo ove pjesme, pokušajmo doista suživiti se sa njima, pokušamo osjetiti šta je Isus za nas pretrpio, koja je to ljubav koju mi ne možemo nikad ničim platiti. Evo, uživajmo i nadam se da ćemo večeras uživati, sigurno hoćemo. Hvala lijepa i našim akordima koji svake godine nas razvesele, iako smo malo bolesni, glasovi su polako i prehlađene, ipak su odlučili s nama biti i razveseliti nas. Hvala im lijepa. Jer ti je dao i Isusa.
Kleta. Na Golgoti patnik visi iz prezrenog Nazareta i izdiše na svom gnjezdu pogođeni golub bijeli i izdiše zadnjim dahom umirući Eli, Eli. Jehovu su pobrisali sa slobodnog nekad stijega, vikali su pred Pilatom, propni njega, propni njega. On izdiše na svom gnjezdu pogođeni golub bijeli i izdiše zadnjim dahom umirući Eli, Eli. O Gospode, dovodim ti pred patničko tvoje drvo, o sve one, o sve one što ih teški udes srvu. Prevarene, zavedene i bez nade i bez vjere, i molim se za nje tebi, mizerere, mizerere. O Gospode, tvrdo li je teško drvo na kom jesi, o Gospode, moli za nas kada budeš na nebesi. Zapadoše ideali, kud se naša noga veri, pokaži nam pravo sunce, mizerere, mizerere. Rabba, Rabba.
Plač jeruzalemskih majki oplakuje milosrđen put osuđenika, blaži strahotu smaknuća i podsjeća nas da smo svi djeca. Djeca izašla iz majčina zagrljaja. Ali plač jeruzalemskih majki samo je kapljica u rijeci majčinskih suza. Majki raspetih, majki ubojica, majki drogiranih, majki terorista, majki poludjelih, ali uvijek majki. Gospodine Isuse, poznaješ plač majki. U svakom u domu vidiš kutak boli. Osjećaš tihi uzdah tolikih majki koje su djeca ranila na smrt, iako su žive. Gospodine Isuse, rastopi tvrdoću što priječi ljubav u našim obiteljima. Daj da se još jednom osjetimo djecom, da bi nam majke na zemlji ili na nebu bile ponosne što su nas donijele na svijet i da u radosti mogu blagoslivljati dan našeg rođenja. Gospodine Isuse, osuši suze majki kako bi se osmijeh vratio na lica djece, na lica svih. Boli psa i napite, o majko.
prije zadnje pjesme sve prisutne pozdravila članica Viteških akorda Ivanela Brković. Zahvalila se u ime Viteških akorda svima na dolasku. Zahvalila se župniku na pozdravnim riječima i otvorenom srcu za prijem u Lijepoj Viteškoj crkvi te Marku Gariću koji je bio zadužen za tehniku. Zahvala je upućena i Ivanu Miškoviću koji je čitao meditacije, te Radio Mariji koja je izravno putem interneta na svom YouTube kanalu prenosila koncert, te gospodinu Alojzu Mlakiću koji je također snimao koncert. Za posljednju numeru, kao što možete vidjeti na zidu, ostavili smo pjesmu Oprosti majkom. Prije nego zapjevamo, zahvalit ću vam u ime Viteških akorda na dolasku. Malo smo se smrzli, ali vrijedilo je uvijek uz lijepu pjesmu. Hvala župniku na lijepim uvodnim riječima i na uvijek u dobrom i otvorenom srcu za prijem u ovoj našoj krasnoj crkvi. Hvala mom daru, dragom Marku Gariću koji nam je tu bio zadužen za tehniku. Posebna hvala i mom dragom prijatelju, kumu i jednom kao bratu, svima nama dragom prijatelju koji je otišao, ali je uvijek tu s nama, dušom i srcem, Ivanu Miškoviću, koji nam je lijepo čitao ove meditacije. Također zahvaljujem od srca i Radio Mariji, podružnici Vitez, koja je direktno prenosila ovaj naš koncert, sve snimila i koja nas uvijek prati. I našem dragom Alojzu Mlakiću koji je uvijek tu i koji nas prati redovito i na svim koncertima. Sada ćemo zapjevati, ali malo i uz instrumente. Ljilja Marić violina, Stjepan Mišković gitara, a solirat će nam naša Ivana Mlakić i Josip Drmić. Hvala vam još jednom i uživajmo za kraj. Thank you.
zadnja izvedba na koncert ove večeri bila je uz instrumente Ljilja Marić violina, Stjepan Mišković gitara, te uz soliranje Ivane Mlakić i Josipa Drmića. Bila je to pjesma Oprosti majko. Dragi slušatelji, povodom korizmenog meditativnog koncerta, a koji je uživo prenosila Radio Marija putem interneta na svom YouTube kanalu, danas smo govorili o viteškim akordima vokalnoj skupini iz Viteza. Svoj koncert održali su u Viteškoj župnoj crkvi Svetog Juraja Mučenika u Vitezu na Cvjetnicu 2. travnja 2023. godine. Hvaljen Isus i Marija.